Prva hrvatska nogometna liga krenula se održavati 1992. Te godine odigrana je prva sezona prve HNL u samostalnoj Hrvatskoj, a to je bila skraćena verzija natjecanja. Od tada pa do danas prošla je 31 godina bogate povijesti HNL-a, bilo je raznih uspjeha, neuspjeha, svega je bilo. Mi ćemo se danas vratiti na sam početak HNL-a, obradit ćemo tu prvu sezonu, a onda možda dalje pretvorimo ovo u serijal te ćemo dalje nastavljati sa narednim sezonama kroz videe. Tako da ako želite da prođemo kroz povijest HNL-a u narednom razdoblju, slobodno napišite u komentare. Prije nego krenemo, lajkajte video, pretplatite se na kanal ako ste novi, ako vam se sviđa ovakav sadržaj, imate jučer video gdje sam izračunao tablicu HNL-a na kraju sezone. Dosta je zanimljivo, pa pogledajte ako ste propustili. Povremeno radim objave na Twitteru, Instagramu, pa me i tamo možete zapratiti. Hvala Ivanu Labrtiću na članstvu. Ukoliko me netko želi podržati dodatno na taj način, to također možete učiniti. A mi ajmo malo u prošlost, ajmo se vratiti do te 1992. godine. Dakle, znamo svi što se povijesno događalo. Hrvatska je tada bila u Jugoslaviji, sad smo se odvojili, te se tako onda to preslikalo i na nogomet. Trebala nam je vlastita nogometna liga. I sad je od negdje trebalo početi, trebalo je naći kandidate, odnosno klubove koji bi igrali prvu ligu, drugu i tako dalje. Kao kriterij se uzeo do tadašnji sustav savezne lige koji je bio na snazi u Jugoslaviji, gdje su 4 hrvatska kluba bila u prvoj saveznoj ligi, to su bili Dinamo, Hajduk, Osijek i Rijeka. Još 4 su bili u drugoj saveznoj ligi, to su bili Zagreb, Cibalija, Šibenik i Goški Jug, što je danas Dubrovnik. A tu su još bile i niže lige, dakle Međurepublička liga koja se dijelila na zapad, sjever i jug. Dakle, na zapadu Zadar, Jugokeramika, Radnik, Varteks, Trešnjevka, Orijent, Segesta, Junak, Primorac, Stobreč, Split i Petrinja. Na sjeveru Metalac, Osijek, Olimpija, Belišće i BSK, a na jugu Neretva, Slaven Gruda i Neretvanac. Dakle, ta Međurepublička liga, odnosno te Međurepubličke lige, to su treći rang natjecanja. Dok je ovaj sljedeći rang natjecanja Republička liga, koja se još zvala Hrvatska republička nogometna liga, koja je opet imala podjele na sjever, istok, zapad, jug. Tu su se nalazili klubovi Croatia Bogdanovci, Pazinka, Labin, Kraljevica, Istra, Špansko, Samobor, Karlovac, te Marsolin i Jadran Ploče. Dakle, to nam je 36 najboljih hrvatskih klubova koji su bili u prva 4 ranga jugoslavenskih liga, odnosno tadašnjeg sustava u Jugoslaviji. U jesen 1991. hrvatski klubovi pristupili su formiranju svog natjecanja. Te je tu u početku bila pokrenuta liga 7 klubova koja se zbog nekih društveno-političkih okolnosti tada zvala Slobodna Hrvatska. To je bilo prvo nogometno natjecanje u Hrvatskoj, ali to je bilo neslužbeno nogometno natjecanje, ali opet vrijedno je spomena. Te su sudionici tog natjecanja bili Inker, Zapršić, Haš, Građanski, Rijeka, Zagreb, Istra, Zadar i Varteks. Igralo se jednokružno, odnosno svako sa svakim je odigrao jednom, odnosno ta liga je imala 6 kola, a zbog ratnih okolnosti koje su tad bile vrlo aktualne, liga se tad igrala zapravo u dva turnira. Jedan je bio u Varaždinu i drugi je bio u Puli. Prvi prvak Hrvatske, tada neslužbeni, postao je Inker Zaprešić, dok je drugi završio Hašk, a treća je završila Rijeka. Naravno, samo vas podsjećam, Hašk je zapravo Dinamo Zagreb. Najbolji nogometaš tog neslužbenog natjecanja postao je Goran Borović iz Varaždina, a zbog rata u natjecanju nisu igrali Hajduk, Osijek, Cibalija, Šibenik i Gošk Dubrovnik. No jedna polusezona trebala je da se to još malo pokrene, pa se tako u proljeće 1992. službeno oformila prva hrvatska nogometna liga. Liga je u tom početku imala 12 klubova, a klubove su bili na temelju plasmana u toj zadnjoj sezoni natjecanja u Jugoslaviji, a sljedeći klubovi natjecali su se u toj prvoj ligi. Hajduk, Haš, Građanski, odnosno Dinamo, Rijeka, Osijek, Zagreb, Inker, Istra, Cibalija, Varteks, Zadar, Šibenik i Dubrovnik. Kako su pozvali baš te klubove, dakle 10 najboljih klubova hrvatskih u tom trenutku, dakle ovih 4 iz prve lige, 4 iz druge lige, 2 najbolja iz treće lige, i HNS je još uručio pozivnicu Varteksu koji je bio 6. u Međurepubličkoj ligi Zapad, te Istri koja je bila 4. u Republičkoj ligi Zapad. Moram samo napomenuti da ne bi bilo zabune, ova Istra nije današnja Istra, dakle to je bila Istra Pula, danas je Istra 1961. Ova Istra koja je tad igrala, danas je u nekoj županijskoj ligi i taj klub nema nikakve veze sa Istrom 1961 koja je danas u HNL-u. Što se ostalih klubova tiče, raspoređeni su u drugu ligu i bilo je više tih drugih liga, dakle istok, zapad, jug i sjever. Od svih onih 36 klubova koje sam spomenuo u početku, jedino Mladost Petrinja nije našla svoje mjesto ni u prvoj ni u drugoj ligi, dok ih je ostalih 35 bilo raspoređeno. I tako, 28. veljače 1992. godine, utakmicom između Haška, odnosno Dinama i Cibalije, krenula je prva sezona prve hrvatske nogometne lige. U toj prvoj povijesnoj utakmici u HNL-u, Haški je pobjedio protiv Cibalije 2-0. S obzirom na to krenulo tek od druge polusezone, liga je bila skraćena, kao što sam i na početku videa naglasio, te se igralo dvokružno, odnosno za 22 kola. Nije baš sve bilo tako bajno, domovinski rat je poprilično ometao natjecanje, ali je na kraju sezona uspješno završena. Tada je još bio onaj format po kojem
se za pobjedu dobivalo 2 boda, dok je Remi nosio 1 bod. A mi ajmo vidjeti kako je tablica izgledala 13. lipnja kad je natjecanje službeno završilo. Dakle, prvi hrvatski prvak u povijesti postao Hajduk Split koji je sakupio 36 bodova od 22 utakmice, dakle 16 pobjeda, 4 remija i samo 2 poraza uz gol razliku plus 30, dakle 44-14. Drugi je bio NK Zagreb sa 33 boda, dakle 3 boda manje, što nije jedna pobjeda, još jednom vas podsjećam, to je dakle pobjeda i remi ili dvije pobjede ako ih žele prestići. Odnosno, Zagreb je sakupio 14 pobjeda, 5 remija i 3 poraza, te su sa samo 9 primljenih golova postali najbolja obrana lige. Što baš ne možemo reći za treće plasirani Osijek koji je primio 28 pogodaka, no ipak se našao na trećem mjestu, zahvaljujući ipak velikom broju pobjeda, dakle 12 pobjeda, 3 remija, 7 poraza. Iako tu se tablica počela zgušnjavati, dakle četvrti je bio Inker Zaprešić, imali su drugi najbolji napad lige i 26 bodova koliko je imao i Građanski, odnosno danas Dinamo. 11 pobjeda, 4 remija, ali čak 7 poraza. 32 gola su zabili, 21 gol su primili. Šesta je Rijeka sa 25 bodova, dakle sve je to tu blizu. Također imaju 7 poraza, ali imaju 5 remija i 10 pobjeda, što je jedna pobjeda manje i jedan remi više, tako da su bod ispod Dinama. Te imaju pozitivnu gol razliku plus 4 za razliku od Istre Pule, koji je prvi klub na ovoj listi sa negativnom gol razlikom. 7. mjesto, 21 bod, 8 pobjeda, 5 remija i 9 poraza, minus 5 gol razlika. A kad smo već kod te gol razlike, zadnji klub sa pozitivnom gol razlikom na ovoj tablici je 8. Varteks, koji je na plus 7 gol razlici završio, 7 pobjeda, 9 poraza i 6 remija, 20 bodova. I zapravo kad pogledamo tu gol razliku, stvarno izgleda kao da su bili ipak nešto bolji, ovako, očito da to baš i nije bilo tako. Deveta je bila Cibalija iz Vinkovaca, 15 bodova, minus 9 gol razlika, 3 pobjede, samo 3 pobjede, 9 remija i 10 poraza. Dakle, očito je Cibalija u toj prvoj sezoni stekla epitet kraljeva remija. I došli smo do posljednje tri momčadi, Zadar na 10. mjestu sa 13 bodova, 4 pobjede, 5 remija i 13 poraza. Minus 23 gol razliku su imali uz najgoru obranu lige, dakle primili su 43 pogotka u 22 utakmice. No ima još bizarnijih stvari, pa ajmo na Dubrovnik, koji je sakupio 11 bodova prije svega zahvaljujući 7 remija. Primili su 36 pogodaka, ali zabili su samo 4 pogotka u 22 utakmice, znači nevjerojatno. I uz to su oborili još jedan negativni rekord, dakle od Hajduka su uspjeli izgubiti 9-0, što je bio najveći poraz, odnosno najveća pobjeda te sezone. Ipak očito ni tako loša stvar nije bila dovoljna na zadnje mjesto, jer je na zadnjem mjestu završio Šibenik sa istim brojem bodova, čak i boljom gol razlikom, ali očito je tu međusobni omjer odlučivao. Ali opet zanimljivo, Šibenik imao dosta lošu obranu, dakle 41 pogodak su primili, a 18 su zabili. Kad smo već tu kod Dubrovnika, ova karta mi je sad tu iskočila, pa mi baš je palo na pamet koliko je zapravo njima vjerojatno bilo i otežano sve zbog prijevoza, s obzirom da su realno izolirani. Dakle, sigurno je njima to dosta otežavalo stvari u odnosu na ostale. I možda je to jedan razloga zašto Dubrovnika danas nema u nekoj od viših liga. Mislim, sigurno nije jedini ili presudan, ali mislim da i to igra dosta bitnu ulogu. Pogotovo ako igrači nisu profesionalci, teško je onda baš da ti toliko vremena oduzme taj nogomet, jer realno 2 dana ti valjda ode na put samo do Varaždina, Osijeka ili Vinkovaca. Kroz rezultate sve nećemo prolaziti, mislim da nema prevelike potrebe. Radije ćemo proći kroz ove neke ostale činjenice. Dakle, prva stvar, najbolji strelac lige bio je Adrian Kozniku, igrač Hajduka koji je u 22 kola postigao 12 pogodaka. Možda se neki od vas pitaju, da, on je na thumbnailu ovog videa. Također, najboljim igračem lige po ocjenama Sportskih novosti proglašen je igrač Hajduka, ovaj puta Goran Vučević. On je zanimljivo 5 godina nakon toga proveo u Barceloni, ali sakupio je samo 2 nastupa, te se u međuvremenu i vraćao u Hajduk na posudbu. Ono što je također bitno, iz lige nije ispao nitko, jer se sve tek tu slagalo, tek se radio taj neki temelj, te se liga proširila na 16 klubova, dakle 4 kluba samo su ušla u ligu, a to su bili NK Radnik, NK Pazinka, NK Belišće i HNK Segesta. Prvi hat-trick u povijesti HNL-a postigao je Dejan Ljubičić iz Rijeke protiv Istre u 13. kolu. Rekli smo već ranije da je bilo nekih problema s odigravanjem utakmica, pa je tako utakmica između Inkera i Rijeke prekinuta pri vodstvu Rijeke 1-0. Te kasnije taj sraz 9. kola registriran 3-0 u korist Inkera. Zbog ratne opasnosti 5 klubova svoje utakmice nije moglo igrati doma na svom domaćem stadionu, pa su Osijek, Cibalija, Zadar, Dubrovnik i Šibenik svoje utakmice odigravali u drugim gradovima. Osijek igra u Đakovu, Donjem Miholjcu i Kutjevu, Cibalija u Đakovu, Zagrebu, Čakovcu i Požegi, Zadar u Splitu, Solinu, Crikvenici, te su 22. kolo odigrali doma u Zadru, Dubrovniku, Metkoviću i u Blatu na Korčuli, dok je Šibenik igrao u Stobreću, Žrnovnici, te 21. kolo igrao u Šibeniku. Što se hrvatskog nogometnog kupa tiče, ono je odigrano u proljeće 1992. godine, te su u njemu nastupali isključivo klubovi koji su ranije izborili pravo nastupa u završnici kupa Maršala Tita.
u kojem natjecanju očito jel iz očitih razloga nisu nastupili. T-Cup krenuo četvrtfinala gdje su parovi bili Rijeka, Hajduk, Hašk, Rovinj, Inker Zaprešić, Osijek, te Kroacija Đakovo bila slobodna, a u polufinale prošle su Hašk Građanski, Rijeka, Inker i naravno Kroacija Đakovo koja je bila slobodna. Građanski, odnosno Dinamo, bio je vrlo uvjerljiv, s ukupnih 7-0 je prošao Rovinj. Rijeka Hajduk bilo je gusto, na kraju ukupno završilo 1-1, ali Rijeka je prošla dalje, vjerojatno golu gostima, dok je Inker s ukupnih 3-1 otpratio Osijek kući. Uzvratna utakmica koja je završila 1-1 zbog ratne opasnosti odigrala se u Požegi. U polufinalu sastali su se Rijeka i Hašk, te Hašk na kraju nakon dvije utakmice boljim izvođenjem 11 teraca prošao u finale. Dakle, obje utakmice u regularnom vremenu završile su 2-1, dok je u drugom polufinalu Inker bio očiti favorit protiv Kroacije Đakovo, te ih je sa ukupnih 7-1 pobjedio i plasirao se u finale, koji je na kraju i osvojio sa ukupnih 2-1 protiv Haška. Što se tiče posjećenosti u ligi kroz sezonu, najveća posjećenost desila se na derbiju Dinama i Hajduka, 15.000 ljudi došlo je, utakmica je završila 0-0. Općenito kao momčad najveću ukupnu posjećenost ima Hajduk sa 137.000 gledatelja, dok je najmanju posjećenost u ligi imao Dubrovnik sa ukupno 24.550 gledatelja kroz cijelu sezonu. Ako gledamo u jednoj utakmici najmanju posjećenost, 100 ljudi došlo je na utakmice Zadra i Zagreba, Šibenika i Istre, te Šibenika i Rijeke. Prosječna posjećenost kroz cijelu sezonu bila je 2719 ljudi, što je zapravo ok s obzirom na ratno stanje u državi. Preostalo nam još da vidimo koji su to klubovi bili u Europi i kako je njihov izlet u Europi završio. Dakle, što se kupa UEFA tiče, Građanski je igrao protiv Trabzonspora, te je s ukupnih 4-3, dakle 3-2 u prvoj utakmici i 1-1 u drugoj utakmici ispao, dok je s druge strane Hajduk u kupu pobjednika kupova dobio poprilično težak ždrijeb, dakle igrao je protiv Tottenhema. Prvu utakmicu su pobijedili u Lincu, no to ipak nije bilo dovoljno za prolaz dalje jer drugu utakmicu izgubili su 2-0, te su s ukupnih 2-1 ovdje završili svoj europski put. Kad smo tu već kod Hajduka, da vidimo malo kako njihova postava izgledala jer ima tu dosta zanimljivih imena. Od Milana Rapajića, Tomislava Ercega, Igora Štimca, Slavena Bilića, Joška Jeličića, Ante Miše, njihovog dvojica najboljeg strijelca, najboljeg igrača lige o kojima sam već pričao. I eto još neki ostali igrači koji vidite na ekranu ako ih prepoznajete. Dakle, Hajduk je tad imao stvarno jako, jako ozbiljnu momčad. E sad za kraj, ako vas zanima kako su ostale hrvatske lige funkcionirale, dakle bilo je 5 rangova HNL-a i još niže lige. Ali mislim, nema smisla da sad prolazimo, ne znam, Ligu Mira Međimurje, Moslavačku ligu, Istok, Centar, Kutina i slične lige, dakle već onda je bilo stvarno svega i vrlo brzo se to sve formiralo, tako da to je to što se toga tiče. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako ga još niste lajkali, jas vidio vam se, lajkajte ga jer YouTube algoritmu to jako znači da bi dalje to mogao dijeliti s ostalim ljudima. Ukoliko želite, možete ga i sami podijeliti, pretplatite se na kanal ako još niste, ako vam se sviđa ovakav sadržaj. I to je više manje to, da, pišite mi u komentare kako vam se sviđa ovo, kako vam se čini ta prva sezona, da li da nastavim s ovim serijalom ili ne. Odnosno, da li to uopće pretvorim u serijal ili da ovo bude samo tako jedna, ajmo reći, činjenica iz prošlosti, prva sezona HNL-a i to je to. Ništa, čujemo se onda u komentarima, vidimo se u sljedećem videu, a do tada pozdrav!